Izvodom će ravnati dirigent Paolo Spadaro Munito, a Zagrebačkoj će se filharmoniji pridružiti i gosti. Sopranistica Marija Kuhar-Šoša, bariton Ljubomir Puškarić te članice Djevojačkog zbora Zvijezdice. Na jednoj jedinstvenoj pozornici koja mami uzdahe fotografa i zbilja odašilje jednu divnu poruku o mogućnostima Zagreba kao turističke destinacije cijelom svijetu. Organizatori večera su... Znate, pregršće izbora na prostoru Europske unije. Birali smo neke hrvatske skladbe, talijanske, njemačke. Željeli smo na pozornici, ujedinjujući repertoar, pokazati ljubav i poštovanje među zemljama. Ovo je glazbeno zajedništvo.